Evo onda samo oko utakmice, kakva su očekivanja i što kažete na ovu dosadašnju reprezentaciju? Pa, samo čestitke na dosadašnjoj izvedbi, pokazali smo da smo kao nacija vrhunski sportaši. Stvarno ovom prilikom čestitam svim igračima, cijelom stožeru, pogotovo našem treneru Daliću, koji je jedan čovjek jako skroman, čovjek koji zna šta radi, čovjek koji uvijek sa jednom nogom čvrsto na zemlji, nikad ne podcjenjuje protivnika, da uči svoje momke da uvijek daju maksimum, da doslovce, ajmo reći ono u sportskom žargonu, ginu za zastavu, ginu za svoj dres, za svoj narod, svaki čast. Sad kad spominjate izbornika, komentira se posljednjih dana, između ostalog i to kako nakon utakmice obično uvijek spominje taj neki svoj moto, ljubav, obitelj, domovina. Što vi kažete? Pa mi smo svi, pogotovo domovinskog pokreta, na tom tragu. Mislim, svaka mu čast. Oni su trenutno najsvjetlija točka Hrvatske države, naši nogometaši. I svakim čast što se bore za oni koji su bili najsvjetlija točka prije 30 godina. Znači, gdje on je posvetio ovu zadnju pobjedu svim hrvatskim braniteljima i onima koji su dali život za Hrvatsku. To je najbolje što je Hrvatska imala 91. a ovo je najbolje što Hrvatska ima danas, to su oni. Neki pitali ima li oni pravo slaviti ako nisu branitelji. Vidite li vi u Dalićevoj izjavi nekakav pokušaj da nekoga isključi iz tog slavi? Kako, da li imaju pravo slaviti zato što nisu? Kaže, imaju pravo slaviti oni koji nisu branitelji, katolici, koji nisu katolici i hrvani. Pa svaki čovjek koji voli ovu zemlju, svoju Hrvatsku koju živi, treba da slavi. Ja ne vidim što je tu sporno. Mislim, to je sasvim normalno, pa nisu. Nema etnički čiste države. Vidite li njegovoj izjavi pokušaj da bi nogome isključi iz te proslave? Ne. Pa prvo, gospodin Dalić uopće nije takav čovjek. To je širok čovjek, pametan, koji je prošao puno svijeta, a na kraju kraja on je sportaš. A sportaši vam ne razmišljaju na takav način. Mislite li da ima vremena, volje, mogućnosti da do glasanja o obuci Ukrajinaca dođe do nekakvog dogovora, kompromisa ili nekih novih konzultacija? Pa ne vjerujem da će biti, što se tiče domovinskog pokreta, ne vjerujem da će biti novih konzultacija. Mi tu imamo, to je bar nas koji smo javno istupali, imamo svoj čvrst stav. Glasati protiv ili ne biti? Ja osobno protiv. Biti na sjednici, glasati protiv. I ne smeta vas što će ostati zabilježeno da ste glasali protiv pomoći Ukrajincima u tom presudu povijesnom trenutku? To nije glasanje pomoći protiv Ukrajinaca. Mi ne protiv Ukrajinaca, nego za Ukrajinaca. Ne. Znači, da se razumijemo, mi smo za svu pomoć Ukrajinaca do one mjere dok ne ugrožavamo svoju zemlju. A u ovome je što nam želi nametnuti premijer Plenković, to je ugrožavanje hrvatske djece. Svi, nema veze na koje su vjere, razumijete, nema veze s tim. Ovo što on nama želi nametnuti je reći da ćemo mi nositi taj teret. Taj ću teret ja rado nositi ne 150 godina, nego 500, samo da sam kontra njega. Jer on ništa dobro nije napravio za Hrvatsku, ništa. Samo da budete kontra njega. Što se tiče samog njegove osobne politike. Znači, kad je on za, ja ću biti protiv, jer znam da on ništa ne radi dobro za Hrvatsku. A to je inat ili nešto različno? Ne inat, to je zdrav razum. Hvala.